Da, to je dobar rezultat. Mislim, to je i danas dobar rezultat. I, nažalost, ima puno ljudi, puno zlobnih ljudi, čak i iz branše, čak i od mojih kolega koji to osporavaju, ne znam s kakvim argumentima i ne znam iz kakvih pobuda, ali svako malo čitam na internetu nekakve stručnjake pod navodnicima koji znaju sigurno da maltene uopće nisam bio u Monte Carlo, a kamoli pobjedio u klasi, ali imam pokal i zapisano je u analima i bilo je 15 novinara iz Juge koji su to pratili i zabilježili. Juraš, koji u ovim krajima držimo da to je najveći uspjeh ikada? Da, sad, dalje, svaki uspjeh je relativan. Naravno, ako si prvi u klasi do 1300 kubika, možda još veći uspjeh biti prvi u klasi preko 2000 kubika ili do 850 kubika. Sve je to relativno. Ali za mene je to bilo veliko zadovoljstvo. I veliko mi je bilo, ja sam bio mali dečko iz Jurišićeve koji je najedanput dobivao od Grace Kelly pokal. Pa to je čudo neviđeno. Meni je to bilo čudo neviđeno.